Dobar večer, poštovani gledatelji, u još jednom podcastu Bitno neta. Naš večerašnji gost je doktor teologije i postdoktorant na Papinskom sveučilištu Svetog Tome Akvinskog, Bruno Petrušić. Bruno, dobrodošao. Ivo, hvala na pozivu. Pozdrav svim gledateljima Laudata televizije. Pa evo kako ćemo se ponajviše u ovoj emisiji baviti <hih> temom lajka, angažiranosti lajka u crkvi. Ti si, ja bih rekao, jedan od najaktivnijih, posebno evo, među mladim, još uvijek te možemo smatrati mladim lajcima, e, u crkvi bio si uključen u više projekata, inicijativa, što u crkvi, što u društvu, nego što bih vjerojatno ja sad mogao pobrojati. Pa evo, za početak me zanima kako ti je iskustvo odaziva drugih, posebno drugih vjernika i na šta su se ljudi najradije odazivali? Pa iskustvo je šaroliko, dijelom i traumatično, zato što se ovih 15 godina koliko sam je tu nekako uključen iz neke unutarnje motivacije jer sam vidio da stvari ne funkcioniraju dobro. Moram priznati da je taj moj angažman krenuo prvo u civilnom sektoru, ovom sekularnom. Naime, u kaštelima tamo dvije tisuće šest nismo imali baš nekih sadržaja za mlade. Onda smo se nas trojica četvorica našli, nalazili bi se mi na zidiću i konzumirali neke stvari kako to mladi inače rade. I onda smo vidjeli da ono niko ništa ne nudi, gradske vlasti šute, bave se nekim drugim e, dobnim skupinama i mi smo odlučili osnovati jednu udrugu i tako smo krenuli ovaj, u taj neki angažman, ajmo tako reći, civilno-sektorski ili društveni e, i nekako sam vidio da se tu jako mnogo može napraviti. E, kasnije, kada sam malo sazrio i kao osoba, i kao student na, na studiju teologije i kao ama tako reći obraćena osoba gdje sam doživio stvarno da bog e, postoji i da djeluje kroz crkvu i u crkvu. vidio sam da i u crkvi fali toga interesa i brige za mlade i onda sam jednostavno sa kolegama prijateljima i na, na studiju teologije i drugdje vidjeli jednostavno što fali i pokušali nekako ponuditi nešto samima sebi da nam bude zanimljivije a onda i drugima koji bi htjeli. Tako da bi rekao u tih, eto, dvije šeste do danas, kažem, šaroliko, nekad traumatično iskustvo. Zanimljivo je to u crkvi kad se vidiš sad iz ove perspektive kako je Duh Sveti na različitim mjestima različite ljude nekako nagnao na, na sličan angažman, tako da smo mi u Splitu uh, pokrenuli to nadzemlje koje je stvarno uh, već 15 godina, čini mi se, daje ploda i ima, ima smisla i danas ne znam skacevi su se krenuli svjetski savez mladi forum mladi sve te neke laičke inicijative u unutar crkve i za mlade katolike siguran sam da su dale sad ploda koji se možda toliko ne vidi na toj društvenoj razini jer je tu neka drugačija logika i način djelovanja ali na crkvenoj svakako ima već i može se sad bilo je tu, naravno, ti traumatični iskustava kad jednostavno shvatiš u jednom trenutku da si prepušten sam sebi i svojim nekim prijateljima koji bezinteresno radite i gurate neke stvari. Onda se malo naljutiš i na župnika, naljutiš se i na biskupa, naljutiš se i na neke druge jer vidiš koliko se daješ, kakav je rezultat dobar i kako je potreba velika na koju odgovaraš. A ljudi koji vode, da tako kažem, procese u crkvi ne obaziru se na to. I ne samo da se ne obaziraju i ne pomažu, nego znalo se dogodi da nekada stavljaju neke prepreke. Tako da je bilo svega. Ali ono, da, da mogu se vratiti sad i utvrditi taj film iz početka, otpet, otpet bi sigurno sve isto napravio. Možda čak i iste greške koje sam radio. Da, to je jedna tema koja se često spominje, pogotovo jeli, kod aktivnih laika, suradnje sa, sa hijerarhijom u crkvi globalno govoreći, kakva je tebi bila ideja neutralna? Da li si ti pomagali ili si ti možda nekad više otežavali posao? Pa sa mnom moram reći da imam ponajviše negativnih iskustava. To je opet sad zavisi od razina. Znači župna razina, ajmo tako reći razina fakulteta kako sam studirao teologiju i stvarno smo se trudili biti aktivni. Ne znam, pokrenuli smo časopis, pokrenuli smo list, pokrenuli smo neke studentske simpozije, konferencije na biskupijskoj razini poprilično traumatično i negativno iskustvo, na razini nacionalnoj, rekao bih, krajnje neutralno i nezainteresirano, ali evo, ne znam da krene možda od početka, od razine župe tu dosta ovisi o župniku i ako imaš župnika koji kuži stvari, koji možda i nema vremena, ali ima volje, da, da ti otvori prostor, da ti možeš zakoračiti i skupa s drugim e, župljanima e, pomoć. Na kraju i njemu preuzeti neke katijsko-pastoralne obveze e, koje, koje laici mogu preuzeti e, tad je onda sve super. Evo, trenutno, sad moram pozdraviti i pohvaliti svoga župnika Don Marija Buljevića koji je stvarno e, e, kuži stvari. Uh, on sam zna da možda nema toliko vremena koliko bi on htio da se potpuno posveti župi i svim aktivnostima. Tako da je on jednostavno otvorio nama prostor. Mi smo sad tu krenuli sa animatorima. Imamo negdje oko 30 mladih ljudi koji bilo da daju repeticije besplatne za osnovnu školu, bilo da Određuju dijelove u Katehezi župnoj, bilo u pastoralu, tako da je sad super stvar. A nekad prije je to malo išlo teže. Naravno, svi smo ljudi, krvavi smo ispod kože različiti ali evo možda je bilo i do mene, vjerojatno prije bio sam nezreli, mlađi, htio sam sve odma i sada, tako da je dosta važno uhvatiti to vrijeme u smislu da treba neko vrijeme proći da se ljudi upoznaju, da se mogu osloniti jedne na druge, ne možeš očekivati sad ti je župnik došao u ponedjeljak, da će ti u nedjelju prepustiti neke stvari, morate upoznati čovjek, mora biti to uzajamno. Na KBF-u isto su ljudi profesori dekani reagirali jako pozitivno. Uh, više za ovaj akademski dio u smislu uh, organizirali neke konferencije, onda su ustupali dvorane, uh, podržavali su to na bilo koji način koji mogu, uh, gurali su, da tako kažem, kolege koji su bili slabije interesirani za te stvari, kao ajde, podržite, dođite, poslušajte, napišite nešto. A tu je jedan mali paradoks uh, što smo skužili kao lajici da Znači, redovnici imaju svoje uh, duhovne neke rutine i vodstva, uh, bogoslovi imaju svoje, a mi lajci smo nekako bili ostavljeni sami sebi. I sad ako nemaš u župi nekoga gdje se možeš duhovno pratiti, uh, mogao se zapast u probleme. Na kraju ja sam se zapao u drugoj godini na probleme, malo taj ateizam kroz te neke zanimljive knjige. I onda smo mi jednostavno počeli pitati ljude na fakultetu, profesore koji su svi svećenici uglavnom, Uh, možete li pružiti duhovno vojstvo za lajke ili barem misu, ne znam, nešto. I tako to je dosta dugo trebalo uh, vremena da ih slomimo, ali eto, na kraju ta moja generacija, mi smo ih, da tako kažem, slomili, uh, imenovali su nam duhovnika, počeli smo raditi neke duhovne vježbe dva puta godišnje za studente lajke, uh, dobili smo misu svetu, ne znam, mi smo tada još molili božanski časoslov u ovim jačim liturgijskim vremenima. Tako da je malo paradoksalno tu da je ta duhovnost, da smo se trebali tu puno boriti na tom području, a kažem vam akademsko, to je stvarno išlo bez, bez problema. Sad na razini biskupije, ja sam dole u Splijskom Makarskoj nad uh, i mislim da, je, da sam ja tu više pogriješio i više sam odgovoran što imam to negativno iskustvo uh, zato što sam bio jednostavno nestrpljiv. Ne znam, ja bih poslao mail, kad bi se dogodio neki problem, ja bih poslao mail na biskupiju. I nakon tjedan dana niko ništa ne odgovara. I ja sad ono ljut, želim razgovarati i onda sam išao neke stvari u javnost. I gdje bi tu onda u javnosti kritizirao neke stvari koje mislim da nisu bile dobre u crkvi našoj mjesnoj. Ili neke propuste, ne znam, možda je biskup trebao reagirati, ja mislim, ja sam uvjeren da on treba reagirati, I onda bi ja rekao javno biskup treba reagirati o tome i tome. I ta moja nestrpljivost i nesnalaženje me ja sam dojma dovelo na neki negativan glas u tim nekim krugovima, tako da su mi vrata poprilično bila zatvorena. Ali kažem, to je prvenstveno moja ovaj odgovornost. Sad znam kad pošaljem mail na neki ured u crkvi da uglavnom ne moram očekivati nikakav odgovor, ali to ne znači da mogu onda to javno, svoje nezadovoljstvo ispoljevati javno vani. Pokušam doći na neki drugi način do ljudi ili jednostavno ublažim tu retoriku u javnosti. A ja kažem HBK, jako malo sam imao dodirnih točaka. Mislim da su oni zainteresirani nekim drugim stvarima i da im interesi mladih nisu na prvome mjestu. To je žalosno, ali evo. A evo da sad malo okrenemo na lajke. Često Papa Franje kad kritizira situaciju crkvi, kritizira klerikalizam. Ali nekad mi se čini da tog klerikalizma ima čak i među lajicima. Pa, ok, ti nisi najbolji primjer za to, ali često puta laici se sami nekako klerikaliziraju i očekuju ono, sve od svećenika. On je taj klerik, on je taj koji je zadužen za stvari koje se odvijaju u crkvi, a mi ćemo evo sad samo sjediti i čekati da on nas pogura i da on nama kaže što je nama činiti. Jesi ti takav dan? Pa, jesam. Većina ljudi tako. Čak imam ono, iskustva neka. Dođemo na neke druge župe ili negdje i sad uh, prezentiramo što se to događa na našoj župi koja je relativno sad doživjela zadnjih možda dvi, tri godine. I onda kažemo, znaš, možete i vi to imati u svojoj župi. Kao, ne treba vam župnik za to, ne znam, možete se naći, karitas neki, organizirati nešto. I onda ljudi kao, o, ne bi mi na župi ništa bez župnika. Mislim da je to posljedica mentaliteta više društvenoga nego crkovnog, rekao bi, zato što um, treba dosta vremena, i biologija treba odraditi svoje da se um, da se oslobodimo od tog mentaliteta, ajmo tako reći, u komunizmu gdje smo radili ono što nam se kaže kao pojedinci i kao društvo, do ovoga dok ne skužimo da smo sad u slobodi i u društvu i u crkvi i da jednostavno trebamo znati dokle i šta možemo samostalno, samo inicijativno raditi, a šta nam treba ili blagoslov ili dopuštenje ili potpora hjerarhije župnika, ne znam, biskupa i tako dalje ali evo jedan ovaj, jedna anegdota koja možda može pokazati kako je i teologija akademska uključena u taj klerikalni aspekt cijeloga problema jest to mi smo na, na četvrta ja mislim godina smo bili oslušali smo taman pastoral kao predmet i došli smo profesoru koji predaje pastoral i rekli smo vidjeli smo da biskupija nema nikakav pastoralni plan i program nekako bi ga trebala imati godišnji. I rekli smo, evo, vi ste profesor pastoralne teologije, nas šest smo zainteresirani studenata vi nam ponudite sad na ljetni semestar uh, pre, uh, seminar ili izborni uh, pastoralni plan i program Splitsko-Makarske nadbiskupije. Mi ćemo ga napraviti skupa s vama i to ćemo odniti biskupu i reći, evo, akademska zajednica uh, KBF-a nudi ovo biskupi. Uh, I njegov odgovor je za mene tad bio poražavajući i danas je kao. Uh, nije došla informacija od Ozgor da je to potrebno i mi to nećemo raditi. Tako da mislim da tu ljudi mnogo, sad, ovisno u kakvom su kontekstu, ali na raznim razinama ne kuže šta možemo mi ponuditi i šta mi trebamo raditi, a šta će, trebamo čekati da nam se kaže šta da radimo. I volio bi da tu ljudi skuže, ali to trebaju znati, možda trebaju pročitati neki dokument. Lumen Gentium. Možda Lumen gentium ili, ili, ili neki dokument sad od Pape Franje ili neke biskupske konferencije. Jer mi kad čitamo naše dokumente, ja sam čitao to i analizirao, i od HBK dokumente, to sve lijepo fino stoji na papiru. Hmm. Ne znam, ovaj zadnji dokument o laicima nešto za život ili nešto za sveto to spozvanje, ne znam jako fino tamo stoji kakav bi trebao biti odnos i da lajci znaju dokle mogu ali kad mnogo malo ljudi to pročita malo zna a onda od tih koji znaju ne znam možda nisu svi dovoljno ludi da tako kažem kao ja da se zamjere hijerarhiji ja na neki način sam se zamjerio i ne bih rekao da mi je žao ali bi možda neke stvari malo, malo nježnije napravio dobro jedan od tvojih poslanja i nekih stvari koji se radi u crkvi, također bio si vjeroučitelj. Pa evo ono pitanje za milijun dolara koje se vjerojatno postavlja ja svim vjeroučiteljima. Zašto mladi nakon krizme odlaze iz crkve? Zanima me što bi ti odgovore na to pitanje. Pa, ako prvo rekao bi da to nije pitanje usmjereno vjeroučiteljima. Kad uzmemo jasno da je razdvojena župna kateheza koja se bavi krizmom i školski vjeronauk, Znači oni ostanu u trećem i četvrtom razredu srednje škole na, na katoličkom vjeronauku hmm. zato što moraju. Nažalost, dolaze i na kateheze za krizmu zato što moraju, inače se ne bi, ne bi krizmali. Um, i mislim da, je, da, je, da su tu stvari postavljene na krivo. Ja bih to rekao od, od, od glave, od početka. Znači mi imamo u HBK imamo kateski ured nacionalni i on se bavi isključivo vjeronaukom u školi. Ja nisam do sad zapazio možda griješim, možda nisam pratio dovoljno moguće, nisam zapazio nijednu inicijativu kate, nacionalnog katejskog ureda da, da pokuša nešto revitalizirati, oživiti te župne kateheze. Znam da mnoge biskupije, mnoge župe muče probleme sa, sa, sa tom katehezom. Ne samo za krizmu, nego za, za druge sakramente. Ali zašto bi kateheza samo trebala biti priprava za sakrament, to može biti neka uvođenje u iskustvo vjere života župne zajednice. E, brigu muče jer nemaju materijala, moraju nekako se krpati sami sadržaj. E, najlakše je onda uzeti ono što se radi na vjeronauku u školi pa to nekako ponoviti vamo ili uzeti katekizam pa čitati broj jedan, dva, tri i dalje. Nema, znam da neke biskupije, ne znam, Varaždinska, Zadarska, da su pokušale nešto osmisliti, ali je to nekako stihijski i loše napravljeno. Znam da u Đakovačka biskupija ima čak i tu školu za animatore, ali vidim zadnjih godina, možda zbog korone, to je isto nekako spalo na, na loše grane. Ne vidim interesa Katajskog nacionalnog ureda, a i onda svaki Katajski ured svake biskupije se brine o vjeručiteljima i školi a ne o župama. Mm. Evo, sad je nedavno profesorica Adranka Garmaz, koju pozdravljam i koju izuzetno cijenim kao, mogu sad reći kolegicu, kao jednog od osoba koja me gurala u neke stvari i uvijek bila potpora. Ona je sad postala predstojnica katajskog ureda dole kod nas u Splitu. Mm. Ja se stvarno, budući ona kuži te stvari, stvarno sad vjerujem da će se napraviti tu iskorak kod nas, ali to je jedna od ne znam koliko ima biskupija. skupija. Treba, treba znači svugdje se e, doći u svijest ljudima koji vode katajske urede da, da, da se župi trebamo posvetiti strukturalno. Kad se posvetimo župi i kad napravimo neke zanimljivije, kvalitetnije programe, te priprave za sakramente pa Kateheze za druge dobne skupine, vjerujem da će onda mladi ostajati. Evo, iskustvo nama u Lukšiću je to da mladi ostaju. Znači, prije nekih desetak godina, kako sam vodio i vodim još uvijek te krizmanike u pripravi za sakrament krizme, od njih 80, desetak bih pokazalo interes da ostanu aktivnije uključeni za život u župi, ali tad nismo imali ništa. Onda sam ja njih uključivao u udruge koji, koji sam bio član ili ne znam, forum ili nama lokalne u Kaštelima. Sad, Bogu hvala, na župi imamo te župne animatore. Mm. I kažem, evo, u dvije godine, znači koliko postoje, svaka generacija je dala 10 do 13 tih animatora koji sad rade sa, sa djecom na župi, vidljivi su i kvizove radimo i svašta. Tako da mislim, ja bih to odvojio, znači vjeronauku u školi je jedna stvar, mi se trebamo početi baviti ovim župom i tad će ponudit ćemo razloge mladima da ostanu, ne samo da ostanu u crkvi da dolaze nedjeljom na misu, što je super, nego da se malo i daju. Jer iskustvo mladih kad se malo daju, da budu oni zadovoljni sami sa sobom. Da, to mi se sviđa. Napisao se nedavno jedan tekst na svom blogu u kojem si, praktički iznio tezu da župna kateheza stvara župnu zajednicu i da je zato toliko vitalan element u izgradnji crkve. Na da, pa zato, zato su nam i župe u krizi. Mislim, župe su postale administrativna središta gdje ti dođeš mi potvrde da mogu biti kum na vjenčanju, na krizmi, na krštenju ili evo krsti mi djete, evo priče znači, to smo sveli na, na te papire, ili na, na pečate, šta šta je, bez veze. I vidim da papa Franjo to dosta kritizira. Da pa će, papa je uveo službu katehete. Znači ja nisam vidio da je HBK ili bilo koja biskupija u Hrvatskoj, a sad je već prošla godinu i pol od toga, da su donijeli neke smjernice kakav profil osobe tražimo za župnu katehezu, odnosno za župnog katehetu ili kateheticu, što je potrebno da, da imaš, je li treba neka dodatna škola, neki tečaj, nešto. Znači nemamo ništa nakon godinu i pol dana u ovom ubrzanom svijetu gdje se promjene mogu napraviti u sekundi jednoj. Tako da mi je to žao. Mi smo se odlučili raditi kod sebe. Vidimo da vatru koju smo zapali u Lukšiću sad pali požari u Kaštel Starome i, i u drugim župama koje vide kuže šta se rade. Nismo samo to mi, naravno, ima drugih i pokreta, ne znam, kursiljo. Na primjer, tu sam što malo aktivan. Znam da sad oni rade po župama, dosta su proaktivni. Postoje određeni svećenici koji imaju svoje neke zajednice, bilo obiteljske, bilo mladi. Naravno, onda je tu Eframa, Skacevi i sve ostalo, ove zajednice molitvene po Zagrebu i slično. Karizmatici ima tu dosta potencijala, samo ga treba nekako, rekao bih, mudro i evanđelski voditi i navoditi. Da. Evo jedan važan dio, ja bih rekao, našeg laječkog djelovanja i odnos sa ljudima koji ne vjeruju, sa agnosticima i ateistima, a to je na neki način bio i tema tvojeg doktorata. Je bio je jedan, jedan ateist koji je se proslavio kao eto, jedan od četiri jahača ateističke nove apokalipse, Daniel Dennett. Pa sad ono što mene zanima, jer se dosta eto, bavio i tim pitanjima odnosa vjere, znanosti i uma, što jedan vjernik može naučiti od ateista posebno o Bogu? Da. Prvo, mislim da možemo mnogo naučiti od njih u smislu te neke čestitosti i poniznosti. Naravno, ima tu svakakvih primjera. evo, samo uzmeš ovu četvoricu, znači imaš, ja bih rekao, dva, dva su se podijelili. Ajmo reći da je Harris i Denet su nekako uh, mirniji, uh, čestitiji i ponizniji, a pokojni Hitchens i Dawkins su ono na sva zvona, evo, ja sam najpametniji, vi ste glupi i tako, u, u nastupu. Uh, tako da bih rekao da od ove dvojice možemo naučiti to, pogotovo deneta koji je dosta skrupulozan, želi svoju filozofiju imati cjelovitu, uh, bez nekih rupa, uh, pristupa uh, vjeri i vjernicima na neki drugačiji način za razliku od Dokinsa. Um, mislim da tu možemo preuzeti ta, tu njihovu metodologiju da tako kažem, znači da budemo Struktur, strukturirani mm. u svojem nekom izlaganju vjere da nemamo nekih rupa intelektualnih ili drugih i da budemo na neki način blagi u pristupu prema ljudima koji ne vjeruju mm. to je prva stvar druga stvar koju možemo naučiti jest neka autentičnost znači to su ljudi koji su potpuno uvjereni da nema boga i žele bolji svijet usprkos činjenici da bi ga sami onda s ljudima koji vjeruju trebali izgraditi. I onda se tu događaju neke dobre dodirne točke, neki dobri prijedlozi konstruktivni koji mogu ili ne moraju uvažavati religijske aspekte tog nekog zajedničkog potvata. Tako da mislim da, da bismo i mi to trebali. Konkretno od Deneta sam naučio dosta zanimljivih stvari. Naučio sam od njega da je stil važan jer on stvarno ima jako Dobar stil pisanja, lako ga se čita, nije pre tehnički, nije dosadan, da tako kažem. Ima puno tih pričica, usporedba, metafora i mi za to godi uhu slušatelja i čitatelja današnjeg. Pa eto, nekako ja se trudim kad pišem da ne budem ono dosadan i te tehničke termine, filozofske, teološke, nego znači, pokušavam... Znači, isto kada razgovaramo sa ljudima koji nisu vjernici, koristiti malo taj ležerni stil vjerovno. Ležerni stil i... A... Moramo znati da ne pretpostavljamo isto. Naprimjer, ako govorimo o grijehu, ne pretpostavljamo isto. Jer naša pretpostavka grijeha je uvreda Bogu, a njihova je nanesena nepravda možda svijetu, ekologiji, drugom čovjeku i slično. Naravno, mi to uključujemo, ali mi idemo još i korak dalje i oni ne mogu skužiti taj korak dalje, odnosno smatraju ga nepotrebnim, što je u redu od deneta sam naučio on je opisivao jedan eksperiment gdje je sudjelovao negdje u africi neke čimpanze su proučavali njegovi prijatelji ne znam dvadesetak godina i onda je on opisivao to iskustvo njegovo i opisivao je koja je razlika između laboratorijskog eksperimenta i eksperimenta u stvarnosti i tu, tu sam jako puno ono, mi se oči otvorilo u smislu da ajmo reći da je ovaj stvarnost je eksperiment boga s nama da je Bog neki znanstvenik koji eksperimentira s ljudima sa svijetom. Uh, on je mogao imati laboratorij gdje je mogao ponavljati u kontroliranim uvjetima vidjeti kakve će reakcije dobijati, ali se nije odlučio za to. I to je ta razlika. Kad ideš u stvarnost, imaš ono one time shot. Znači, ili hoće ili neće. Ne možeš ponoviti mm. eksperiment isti dva puta. Zato što su ljudi drugačiji ili životinje su drugačiji kad nešto iskuse. I onda sam vidio to, uh, možemo zamisliti Boga kao nekoga znanstvenika koji eksperimentira s nama druga stvar koju sam skužio je da uh, oni kako bi oni su se morali uklopiti u prirodno stanište tih majmuna koji su istraživali Da ne skuži da su u istraživanju tako ono tako da, da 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 jer svaka novina njih čudi i onda se neće ponašati prirodno normalno kako se inače. i onda mi je to malo sam zastao na tome znači prvo zato je potrebno vrijeme puno vremena i puno ponavljanja stvari gdje se istraživač mora pokazati bez interesa. Znači, sjede i ne znam, broj zvijezde na nebu, a u stvari gleda što se događa. E, I onda sam skužio, ako je Bog znanstvenik koji istražuje sa nama, onda bi on, da ne, naruti, ne naruši naš, našu rutinu, naše prirodno ponašanje, trebao bi se negdje uklopiti da ga ne možemo primijetiti tako lako. I kad vidiš stvarno, ovaj svijet je takav da ne možeš pokazati prstom ono je Bog, ali možeš ga nekako očut, ne znam, ne znam drugi izraz. Mi, u Bibliji imamo da nebesa slavu Božju ukazuju. Znači, možeš nekako posredno zaključiti na Boga, ne neposredno. Kao što se ovi uklopili u prirodno stanište majmuna, tako se Bog uklopi u prirodno stanište nas i gleda kako se mi ponašamo u datim trenucima. I onda najvažnija stvar, kada on istraživač hoće napraviti jedan eksperiment, on postavi sve, to zahtjeva puno vremena, i onda intervenira u, u njihovo prirodno okruženje. I onda gleda kakva je reakcija. E, isto tako Bog, znači, on je tu, sve prisutan je oko nas. Mi ga ne možemo primijetiti jer se toliko uklopio i toliko je, da tako kažem, spor. A mi, mi brze su promjene oko nas. I onda se dogodi jedna situacija u životu ti kao taj eksperiment sad konkretan i Bog gleda kako ćemo mi reagirati s time da ne samo da je on pokrenuo tu lavinu događaja, nego nam je dao alate, odnosno tu milost kako možemo reagirati na jedan ili drugi način. I sad je na nama da izaberemo taj bolji način reakcije nego lošiji. Tako da ne znam, to mi je bilo jedno veliko otkriće i napisao sam jedan tekst o tome ovaj, na, na blogu jer mislim, eto, čak sam i Denetu poslao. A, dragi Daniele, hvala ti što si me ovome naučio i poslao sam mu tekst, nisam dobio nikakav odgovor. Inače, čovjek jako dobro uh, reagira, ne znam. Prije sam mu slao neke, neke upite i, i pohvale i reagira čovjek u roku 3-4 sata. Mislim da je to upravo ta razlika, ne znam, možda Do, i više. Ja mislim da isto američki pristup je takav da jednostavno su, Čini mi se, barem na toj sveučešnoj razini, puno komunikativniji. Sjećam se i nekih svojih profesora koji su bili u Americi, puno je lakše bilo s njima ostvariti kontakt nego, nego s, s ovima koji su cijelo vrijeme u Hrvatskoj. Ovo je, ajde, pusti me se na miru. Da, da, slažem se. Rekao bi da je mentalitet drugačiji. Da. da, a evo recimo možda jedno pitanje koje bi vjerojatno isto zanimalo naše gledatelje, da navedeš jedan argument, najbolji ateistički argument protiv Boga i kako bi odgovorio na njega. Čisto jer vjerojatno će se mnogi od nas naći u nekim sličnim situacijama. Ja ne volim površne, površne ljude bili oni vjernici ili ateisti. I onda su mi najjači ovi ateisti koji kažu evo ja, imamo znanost, možemo objasniti sve, ne treba nam Bog. To, to hmm. mi ono, čak mi se nekad ne da ulaziti u polemike i rasprave sa njima, što ipak često napravim, zato što smatram nekakvom mojom dužnošću pričati sa svim ljudima. Uh, volim, naprimjer, Niče meni jako uh, zanimljiv. Uh, i volim ta, ta, takav tip ateizma koji ide do kraja egzistencijalno do kraja. U tom smislu mi je najjači atlistički argument kad se rodi dijete koje je bolesno. Jer onda tu postavljaš puno pitanja, egzistencijalno važnih, antropoloških, teoloških, kako god hoćeš. Znači to dijete koje nije nikome ništa skrivilo kako Bog može dopustiti ako postoji da, da se ono tako rodi. I naravno tu je sad onaj uh, argument odnosno caka ako je Bog svemogući, dobar, onda neće dozvoliti da se to dogodi. Znači nešto mora biti ili nije dobar pa dopušta to, a svemoguće, sve ili nije svemoguć ali je dobar ali ne može ništa napraviti. Hmm. E, to, to mi je nekako najjači ateistički argument. Kako bi ja odgovorio na njega Pa, upravo za to što se radi o djetetu, uh, ajmo reći da je kategorički, odnosno um, konceptualno svejedno, je se radi o malom djetetu ili o velikom djetetu. Uh, mi držimo u kršćanstvu da je se to upravo dogodilo sa Božim djetetom, Božim sinom. Ok, nije se rodio uh, kao invalid, da tako kažem, ali je završio smrću koja je ono, sablazan. Ako bi to bio, on bio stvarno uh, Božje djete, Božji sin. Božja svojina. Mislim, možemo reći da je i patio prilikom rođenja, nisu baš uvjeti bili idealni. Ne? Da, slažem se, ali znači, ako Bog samoga sebe, odnosno svoga sina, nije poštedio patnje boli, takve sramotne smrti, ruganja, zaš, zašto bi pos... mene ili moje dijete ili bilo čije dijete, zašto bi se toliko umješao u smislu da i na neki način jedini moj odgovor takvom vidu uh, ateističkog argumenta jest križ nemam drugoga s time da se onda mora uzeti u obzir da to osoba na križu koja umire u bolima jest sam bog E to, onda, to onda puno, puno mislim da ne izbija do kraja snagu argumenta ateističkog ali daje neku drugu perspektivu na to uh, a onda mi kasnije možemo teološki nastaviti da da je ovaj svijet je slobodan, autonoman, da zbog prvoga grijeha stvari nisu idealne i da se događaju propusti, da se događaju te bolesti na koje niko, niko nema odgovornost na njima, ne znam, potres se dogodi, Ko je sad odgovoran. Možemo reći Bog, oka. Ali kakav je to Bog koji će odlučiti protrest ovaj dio zemlje, a neće ovaj. Naš Bog je transcendentan, on je na neki način izvan ovoga svijeta i stvorio je svijet da bude autonoman i sloban, slobodan od njega upravo kako bi se slobodno mogao razvijet jer samo takav svijet može roditi ljubavlju, a ljubav je odnos između dvije osobe. Mm. I ako je Bog pokazao da poštuje slobodu i autonomnost svijeta kad je on sam u pitanju, da se razvije ljubav između njega samoga, znači Boga oca i Boga sina, što se dogodilo na križu, onda to moramo prihvatiti kao neku najbolju moguću verziju svijeta jer bilo koji svijet koji ne bi uključivao ljubav i slobodu bi za mene bio loši svijet od ovoga u kojem se događa patnja, boli, zlo, na kraju i smrt. Da, meni me se svi jedan argument jednog židovskog rabina uh, kad je davao komentar na, na knjigu o Jobu. Job kao savršeni pravednik koji je činio, kako je li, piše u Svetom pismu, sve dobro, sve po Božjoj volji. Hmm. Kad su ga snašli tijeskobe, obratio se Bogu i Bog mu je došao jeli, iz oblaka i postavio mu milion drugih pitanja gdje si bio kad sam ja stvorio nebo i zemlju i tako dalje. I onda je sve malo zbunjujuće, ok, Bog mu nije dao niti jedan odgovor, a Job je ipak se zadovoljio Božjim odgovorom. I onda je Rabin taj rekao, Bog mu je kroz sva ta pitanja gdje si bio kad sam ja stvorio zvijezde i nebo i tako dalje, on je rekao, odgovorio mu i u tvojoj patnji ja sam bio prisutan. I to je, to je njegov odgovor, Božji odgovor je njegova prisutnost. Taj argument mi se prilično sviđa i čini mi se da se dosta i u može i tumačiti kroz Kristovo pa je pa je Krist je znači Bog je um, u Kristu utjelovljenjem uh, uzeo na sebe ljudsku narav kao takvu znači sjedinio se sa svakim od nas Krist uh, je se na duhove uh, sa Duhom Svetim uh, da tako kažem utjelovio ponovno u crkvi u zajednici znači ne samo da je Bog povezan sa ljudskom naravi pa je preko toga prisutan i pati sa nama, nego je Znači gdje smo dvojica i trojica, tu smo sad nas dvojica i snimatelj, mi smo uh, u prisutnjenje kristovoga tijela i njegove prisutnosti u svijetu. I ako nas trojica pati, onda pati i krist sa nama, to mi se jako sviđa mm. Pavlova uh, uh, ekleziologija gdje je još, znači ne samo da je u pitanju to, to može biti apstraktno filozofski mm. kad si uh, prisutan u nekoj naravi, jer a narav je nekako uh, isp čini se isprazan koncept, apstraktan, ali kad si ti prisutan u zajednici među ljudima njihovim odnosima, a to uključuje onda i tjelesno i duhovno i duševno te razine onda je to već ozbiljnija stvar. Tako da, da ja bih rekao da nema crkve i da se nije dogodilo to što se dogodilo, što se trebalo dogoditi, ovaj argument iz, iz zla i patnje bi bio puno ozbiljniji. Jer bi mogao reći, ok, Bog je prisutan u svijetu na tom nekom abstraktnom, a ovdje u crkvi je prisutan stvarno. Mm. I mi to imamo na kraju i u Euharisti, gdje je stvarno prisutan Hrist. Evo sad možemo pitati koliko je naša današnja teologija u tome prisutna, u toj našoj patnji. Ti imaš svoj blog, kojeg si već bio spomenuo, Adekvatna teologija, i sviđa mi se moto na tvojom blogu. Je teologija koja nikoga ne uznemiruje, nije teologija koju vjeruje. I sad na našoj stranici bitno ne smo imali, ajmo da ja tako reći, neku malu raspravu između e, nadbiskupa Uzinića i profesora sa Splitskog KBF-a, profesora Parlova, o tome koliko je danas naša teologija u Hrvatskoj, ajmo reći, odgovara na pitanja koja čovjeka u ovom trenutku muče. E, što bi ti rekao, koliko se ona bavi stvarno ovim egzistencijalnim konkretnim pitanjima čovjekovog života? Tu, tu prvo moramo razumijeti kontekst u kojem se teologija akademska događa. Ona se događa u kontekstu sveučilišta, potrebe za napredovanjem. Mm. I u potrebi za napredovanjem ti kao neki teolog, znanstvenik, profesor sveučilišni moraš objaviti x članaka različitih kategorizacija kako bi mogao napredovati, kako bi jel, tvoja institucija cvjetala i šta ljudi rade, napiše doktorat, onda objavi tri četiri članka iz tog doktorata, onda pročita još hrpu knjiga, objavi hrpu članaka, ali to je sve na toj nekoj teorijskoj razini. Mm. Kod nas pogotovo nema, nema neke veze konkretne sa stvarnošću. Iako, naravno, ti ako si u pastoralu, kao što ili u psihologiji nekoj i duhovnosti, možeš izabrati teme koje se tiču više ili manje konkretnog života, pa pisati o tome. Ali to objaviš u znanstvenom časopisu. Znanstvene časopise u nas čita jako malo ljudi. Iako sam se ja začudio, vidio sam da je downloadanje, kako preuzimanje, preuzimanje teoloških članaka je dva i po puta veće od preuzimanja filozofskih članaka. Kad uzmeš, ne znam, tri Filozofska i tri teološka e, časopisa. Znači, teologija se više preuzima i više se čita. Što je po meni super. Ali, ali to je ono, uzak, jako uzak krug ljudi. Gdje se događa e, da, da teologija ulazi u život, u zajednice? E, to se događa kad neki profesor e, javno reagira kao što je Mladen reagirao ili, ne znam, kao Don Josip Mužić sad ću, ili sad Matulić ovo zadnje napisao čovjek knjigu pa išo reagirati o nekom problemu koji se događa unutar crkvi koji je relevantan i aktualan. Događa se također kad neki od profesora vodi neku duhovnu obnovu. Ne znam, znam da je Vučković jako dosta tu popularan među ljudima. Ali to bi rekao da je neka, naravno, prilagođena teologija potrebama zajednice koje se obraćaš. I u tom smislu mislim da premalo dajemo. Možemo puno više trebamo puno više, ali opet razumijem ljude koji moraju napredovati i sve ovaj, odrađivati. Ali mislim da bi se moglo tu napraviti puno, puno, puno dobra crkvi i društvu kad bi se teologija malo snažnije uključila u neke procese. Pa evo i sad smo u procesu sinodalnih ovih zbivanja u crkvi. Nije mi poznato da je neko angažirao sveučilišne profesore teologije da, da, da vode taj proces, da, da budu uključeni, da daju svoje prijedloge, savjete, da, da daju neke smjernice nekim pitanjima, temama i tako. Tako da mislim da kužim zašto nije snažnije angažirana, a mislim da bi trebala biti hmm. ipak. I ne, na neki način ja, e, evo, možemo reći i ti, i mnogi drugi e, pokušavamo kroz, e, ne znam, Hrvoje Šijak, e, ne znam, Valentino, sad cijela ekipa koja i piše za bitno, uh, trudimo se nekako taj teološki moment ili perspektivu nekih društvenih problema unijeti u javni diskurs. Samo trebamo to malo raditi mm. ozbiljnije. Neko treba uložiti neke novce mm. ovaj, u nas da, da se možemo samo time baviti i onda bi bili puno, puno bolji. A evo spomenuo si ovaj sinodalni proces u crkvi, odnosno sinodo u sinodalnosti sad izišao taj prvi veliki dokument koji na neki način objedinjuje stavove svih vjernika iz praktički cijelog svijeta o nekim pitanjima koje vjernike najviše muče. To će sad ići na kontinentalnu razinu. Na kontinentalnoj razini će se donositi dokumenti koji će na kraju ići u Rim na sinodu koja će se održati iduće godine. E sad ovako jedno pitanje da tebe pozovu na sinodu i da kaže papa evo danas će nam se obratiti bruno petrušić pred svim tim biskupima i kardinalima i on će izložiti tri, tri goruća problema crkve danas e, kako bi, kako bi ih ti jeli sažao tri problema pa ja moram reći da bi um, od tri bar dva ponovio papu franju hmm. a uh, jedan od tih dva jest potreba za tim obraćanjem, za crk crkovnim ili crkvenim obraćanjem Uh, meni je jasno da papa u raznim prigodama mora naglasiti određena, pa ne znam tako govori u Ladauta, svi govori o ekološkom obraćenju i tako dalje. Ali mislim da, da je crkva ok, onoliko koliko smo mi mali u crkvi ok uh, i koliko ja kao Bruno potrebujem obraćenja, toliko je crkva u globalu potrebuje obraćenja. Naravno da to uh, neće riješiti probleme zato što ljudi su obilježeni kulturom i mentalitetom u kojoj živi i kojeg, nažalost, ne definira više njihova u tolikoj mjeri e, vjera, niti taj religijski, neki vjerski identitet, nego druge stvari. Konzumerizam, tržište, mediji i sve. I, e, u tom smislu sam siguran da bi e, taj moj prijedlog za potrebom obraćenja bio na neki način fina želja. Jako se rijetko dogodi da, da ljudi skuže šta to znači i da stvarno pokušaju mijenjati sebe, svoje navike, svoje odnose, odnosno pozicioniranje sebe u odnosima naspram drugi. Druga stvar je da bi vratio tu metodu uznemiravanja, ovo što si rekao ovaj citat od Bruna Fortea, zato što se čovjek zove Bruno, pa sam stavio njega za, za taj tematski citat. E, ako, mi, ako naša vjera ne uznemiruje druge ljude, pogotovo izvan crkve, onda je pitanje u što mi to vjerujemo. Jer a, ako, ako, što, ono što se događa sa ovim sinodalnim procesom je da vidimo da neke crkve, e, pogotovo tu u Europi i u Americi, e, previše odnosno prebliska je njihova vjera sadržajno sa vjerom svijeta sekularnoga mm. i kako će onda moja vjera kao katolika uznemiriti moga susjeda koji nije katolik koji je ateist, sekularist ako mi 90% posto stvari držimo istima i tu onda trebamo stvarno sebe upitati to je povezano onda sa ovim obraćenjem u šta mi to vjerujemo različito od svijeta u smislu mene nekako strah da se ovaj cijeli proces sinodalni ne iskoristi da, da su obliči crkvu svijetu, mm. u smislu da se uh, popišu koji je to sadržaj vjere koji ne, uzne, ne uznemiruje svijet i onda se kaže ok, to je sadržaj uh, kršćanske vjere. To nije tako. Mm. Znači, uh, a s druge strane sam potpuno miran um, kad je u pitanju proces sinodalni, jer svako vrijeme ima neke svoje krize. Katolički nauk se definirao, zahvaljujući herezama i krivovjerima, na primjer u Njemačkoj što se događa, mislim da je čista hereza i krivovjerje. I da je, tu sad postoji taj moment da će to osnažiti dodatno pravovjerje u katoličanstvu. Ja sam siguran, uvjeren sam u taj ishod, jer crkvu na kraju vodi duh sveti i nikakav biskup kardinal teolog nego duh sveti i to će na kraju izaći na dobro što će se pogubiti neki ljudi u svemu tome to je šteta i žalostan sam zbog toga ali to ne mogu ja utjecati na, na druge ljude i koja je treća stvar je da počnemo lokalno razmišljati a to mi se čini da papa sa sinodalnošću želi usmjeriti isto da, da gledamo mjesne crkve, lokalne crkve, župe, ajmo se fokusirati na svoju župu, nemojmo popravljati svijet, nemojmo popravljati mi iz Dalmacije Zagreb, nemojmo popravljati u društvenom, političkom smislu sabor, vladu, nego ajmo ok, šta mogu ja napraviti da moja župna zajednica bude bolja, autentičnija i da se vidi ta razlika koja uznemiruje svijet koji ne vjeruje. Mislim da je to sa sinodalnošću, jer se nekako razine e, odgovornosti spuštaju na, na biskupije, to, a drugi, u socijalnom nauku crkve imamo načelo subsidijarnosti koji kaže da bi se opet trebali fokusirati najviše na on ono što lokalno možemo napraviti i promijeniti. Mene bi bilo zanimljivo, mi smo imali taj sinodalni proces u, u, u Splitskoj nadbiskupiji, ne znam kako je išlo za druge biskupije, ali ovdje je bilo jako ograničen broj ljudi koji je uživo mogao nešto komunicirati odgovornima u uredima i oni su poslali te upitnike. Evo, za Lukšić mi smo isprintali za jednu misu deset tih upitnika. Župnik je rekao, poslije sve tri mise je rekao, stoji to tu, to je za, za koja je svrha i smisao toga i šta treba oni napraviti. Znači, anonimno ispuni samo to. Znači, od 110 dobili smo 13 nazad ispunjeni. Tako da mislim da taj proces nije dobro mm. uh, formiran, zato što vjerojatno nikoga ne zanima u biskupišta, njegova biskupija ovaj, misli o tim pitanjima, nego se nekako to ide na nacionalnu razinu pa se... Ali evo da pitam, rekni malo koga, Rekao si da poanta crkve nije da se suobličuje svijetu, nego da ima svoju autentičnost i da uznemiruje taj svijet. Ali evo ovaj dokument koji je sastavila ova grupa koja je objedinila sva mišljenja iz, iz cijelog svijeta. Oni su rekli, gledajte, ovaj dokument koji, koji su vjernici iz cijelog svijeta napisali i odražava određeni sensus fidei. I sad kad se pročita taj dokument koji, kako kažu, jeli, oni koji su ga sastavili, odražava sensus fidei, u, njem, u, njemu ćemo, a ja bih rekao, jeli, dobrim dijelom vidjeti eh, kritike upućene na račun crkve koje su vrlo bliske onim kritikama koje možemo čuti pa jeli, u medijima ili koje bismo na neki način očekivali. Ne? E sad kako onda razvoji taj pojam sensus fidei, a da ne bude to želja crkve da se suobliči potpuno i sa ovim svijetom? Ja, prvo bih rekao znači, da su tu dvije razine. Znači, provest sociološko istraživanje u crkvi nije sensus fidelium. Znači, to ima svoje obrazloženje zašto možemo jednom pričati detaljnije o tome. Prvo zato što bi se ja malo morao pripremiti jer to mi je nekako tu ostalo. E, mogu bi sad nešto reći, ali ne bi ovaj htio da ispadne neki neozbiljan teolog. Uh, to je jedna razina. Druga razina jest, uh, svaka kritika koja dolazi iz svijeta, a tiče se crkve, uh, se treba uh, analizirati. I ukoliko je kritika opravdana i smislena, treba ju se prihvatiti i pokušati nešto napraviti na tome. Evo, pitanje ovih sad uh, i šta je profesor Matulić šta je uh, pokrenuo sad tu raspravu kod nas, ne znam, i Vučković sa Goranom u svojoj knjizi. Uh, pitanje te pedofilije u crkvi. Očigledno je da je postojala i postoji i da je to veliki problem. I ono što sam ja zamijetio u ovih ne znam koliko je to sad užiš javnosti, desetak godina jest da je sekularni svijet puno bolje reagirao nego crkva na zlo u sebi i to treba uh, prihvatiti, vrednovati i pokušat promijeniti samoga sebe, mislim da su tu i napravili dobri koraci pa i Benedikt XVI da je napravio dobre korake. Mislim da ga se neopravdano optužuje za ove neke stvari koje sad Matulić ponavlja. To je jedan primjer. Drugi primjer je, ne znam, na primjer, često se zna u hrvatskom društvu reći vi ste protiv abortusa, kao za život ste, ali ne znam, sad migranti dolaze, događa se nešto ovo ono, kao crkva stoji iskršenih ruku, ne radi ništa. To je isto a za živoste. Zar nije život migranta jednako vrijedan kao život nekog nerođenog djeteta? To isto je isto jedna opravdana kritika koju treba uzeti u ozbiljno razmatranje i vidjeti šta mi kao crkva možemo napraviti da te kritike se ublaže ili da kažemo ne stoje više. Znači imamo tu Isusovačku službu, znam da imamo Caritas. Moramo reći ljudima što mi radimo i na tom području da kažemo ok, vaša kritika ne stoji. Ili ako stoji, reći ok, stoji, ali ćemo evo mi pokušati nešto napraviti. Tako da nije svaka kritika koja dolazi iz sekularnog svijeta samo za odbaciti, nego je treba ozbiljno uzeti u razmatranje i vidjeti šta radimo i šta bismo trebali po tom pitanju napraviti. Ovdje se više tiče o sadržaju vjere. Znači koji je to sadržaj kojega katolik 21. stoljeća treba držati? blagoslovistospolnih partnera, ređenje, žena, pa ako ćemo i taj celibat koji je više disciplinske nego dogmatske naravi, sve su to stvari koje su jasno definirane u nauku. I ne može biti sensus fidelium, anketa sociološka provedena među deklarativnim ili samo deklarativnim katolicima, i onda da mi idemo ovaj, mijenjati svoj nauk dvotisućljetni zbog te ankete. To nije sensus fidelium. Evo Bruno, hvala ti puno. Znam da imamo još puno tema o kojima bi smo mogli razgovarati i još puno vremena uzeti, ali naše vrijeme u ovom trenutku isteklo. Hvala, hvala ti puno. na pozivu. Ja se sad osjećam bitan kad sam bio na podcastu Bitno Neta. Ajde, drago mi je. Hvala i vama, poštovani gledatelji što ste nas pratili. Pratite nas i za dva tjedna kad će vaš domaćin biti Anto Mikić i srdečan vam pozdrav.